ti prvi ja vidio čovjeka nekoga i žene ili koga, nema veze, porodice ili ne znam sad ko zna. Kuću mogu biti dvije godine, tri da neće napadati. Ali kuću ja. Baki Rankici natiču noge, a kako je pao snijeg, trebale su joj tople cipele. Ecija nije dvojila, dala joj je tenisice koje nosi u predstavi. Ovog puta, umjesto da u njima nastupa, s njima na nogama bila je baka Rankica u publici. Kaže da joj pristaju kao salivene. Jesu dobre? Da, evo. Jesu.